Dobro jutro. Ja sam Frana i dobrodošli u online CKT Cool School radionicu. Danas ćemo izrađivati soba, a prije nego što krenemo izrađivati, želim vam svima sretan Božić i sve najbolje u novoj godini. A ono što nam treba sad za radionicu su papiri. Ako imate neke ostatke smeđeg i crnog, to će biti super. Ako ne, poslužite je bijeli koji ćete onda ofarbati. Zatim trebaju nam dva okeca koja možete i nacrtati ako ih nemate pri ruci. Jedan pompončić za nosić. Treba nam ljepilo. Treba nam selotejp. Trebaju nam škare. Jedna olovka. A dobro će vam doći i rola toaletnog papira za iscrtati glavu od soba. Ali ako ju nemate, nije nikakav problem. Pa krenimo. Prvo ćemo uzeti jedan komad smeđeg papira kojeg ćemo ovako presavinuti na pola i paziti da ga presavinimo recimo ovako dubine 1/3 prsta. Kad smo ga presavinuli, ga izrežemo po presavinutom dijelu. Ovako sam dobila jedno slovo V. To slovo V ćemo ponovo prerezati po presavinutom dijelu. I sad smo dobili dvije jednake trakice. Što ćemo s njima napraviti? Spojit ćemo ih ovako kao jedno veliko slovo L. I onda, kad smo ih spojili u jedno slovo L, uzet ćemo komad selotipa, a možete i ljepilom, i zalijepit ćemo ih da se ne razdvajaju točno po ovim mjestima gdje smo ih ispojili. I sad ih imamo kao jedno spojeno slovo L. Što ćemo sad napraviti? Sad ćemo ih presavijati jedno, pa drugo, pa jednu stranu, pa drugu, kao da pletete pletenicu u kosi. Samo ju sad pletete umjesto s tri, sa dvije trakice. I vidjet ćemo što ćemo dobiti kad dođemo do kraja. Pletemo skroz, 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 skroz do kraja, dokle ide. Evo ga. I isplula sam je do kraja. I što sam dobila? Dobila sam ovako jedan peder. On će nam služiti kao trup našeg soba. Kad je gotovo, kako smo prvu stranu bili zalijepili, tako i ovaj kraj gdje se spajaju dvije trakice, zalijepimo. I evo ga, sad može stajati samo. Kad smo napravili trup, prelazimo na glavu. Od ostatka papira uzimam na ostatku papira svoju rolu toaletnog papira i crtam, precrtavam krug na papir. Op. Evo ga, ne vidi se baš najbolje, ali vidim dovoljno da mogu izrezati, još bolje da se slabije vidi jer se moja olovka neće vidjeti na glavi mog soba. Evo, glava soba. Odmah ćemo nacrtati jedna vesela usta koja se puno i rado smiju. Aha. I nakon što sam mu nacrtala usta, zalijepit ću mu oči. Jedno oko i drugo oko. Dok se oči budu sušile, izrađivat ćemo njemu njegove ušice, odnosno rogove. Evo ga, oči su tu, ali prije rogova nešto ovom sobu nedostaje. Pa naravno, nedostaje mu nos. Nos. Lice soba je tu.
dok se ono lijepo suši, uzimamo crni komad papira i opet ga presavinemo po pola da bismo istovremeno mogli napraviti i jedne i druge rokove. Ne moraju biti ovako velike kove koje ja imam, mogu biti manje. Pa ih ovako približimo glavi da vidimo kolike rogove želimo da naš sob ima. Op. I iscrtamo rogove kolike želimo da ima na papir. Evo ga, ja sam ih iscrtala. I izrežemo. Upravo smo zato i presavili ovako papir na pola da bismo istovremeno rezali i desni i lijevi rog da ne moramo dva puta. Evo ga. Pažljivo ih izrežemo i kad smo ih izrezali pogledamo što smo dobili. Moji su spojeni po pola pa će ih lijepo posjeći. I evo ga, dva roga. I sad kad smo ih napravili, zalijepimo ih za našu glavu soba. Možete ju zalijepiti celotepom ili ljepilom. Ja ću dok mi se suše oči se poslužiti celotepom. Ja onda mogu ovako staviti celotep sa stražnje strane. Op. I zalijepiti iza glave s jedne strane. I zalijepiti. Ako primijetite da vam ljepilo nije dobro primilo prvi put, probajte još malo dodati ljepila za oči i nos. Meni je nos odlično uhvatio. Evo ga, sad su i oči. I taram! Glava soba je spremna. Imamo glavu, imamo trup, nedostaje nam prednji i stražnji dio. Kako ćemo njega napraviti? Uzimamo komad papira, opet ga presavinamo po pola i kad smo to napravili, prislonimo tu ovako glavu da vidimo koliko nam je tijelo potrebno. I onda kad smo prislonili glavu, po glavi ucrtamo tijelo kao jedan veliki, veliki, veliki krosan ga nacrtamo. Ono što ćemo odmah na vrhu tijela napraviti je mali repić. Repić naravno nećemo imati s obje strane, ali ga odmah crtamo tako da ga imamo spremno za stražnju stranu. I kad smo nacrtali, krenemo u avanturu rezanja. Pazimo da režemo što preciznije, jer režemo i prednju i stražnju istovremeno stranu. Evo ga. Kad smo izrezali, odlučimo se koja će nam biti stražnja. Ako primijetite da negdje niste najbolje odrezali, možete uvijek napraviti malu korekcijicu prije ljepljenja. Evo ga, mala korekcijica. I ovo će nam biti prednja strana na kojoj mi ne treba, što? Ne treba rep. Ali, neću ga izrezati. Zašto? Jer će mi poslužiti super za zalijepiti na njega glavu. Što ću s druge strane lijepo i učiniti? Op, ovako staviti selotip i zalijepiti glavu. A s prednje strane, da mi glava bude fiksna, ću zalijepiti ljepilom. Evo ga. I kad je zalijepljeno, gledam kako dodati i tijelo. Dodat ću ga tako da ću ga zalijepiti selotipom
Prvo ću staviti selotep na moju bazu. Op. I onda ću ga zalijepiti na prednji dio soba. Evo ga. Sob je skoro gotov. Trebamo još njegov strašni dio. Ponovit ćemo istu stvar. Uzmemo komad selotepa. Ili ako ste se odlučili s ljepilom. I pazimo da dobro ga zalijepimo. Op, na točnu stranu. Da ne budu noge prema gore. I kad smo ga zalijepili, stavimo ga da vidimo kako stoji. Bok sob, kako si? Bok bok, dobro sam. Sob je dobro i sob je gotov. Taj sob sad Božić, može se kretat, može dignut naprijed prednje čape, stražnje šape, može trčati. I ovako se s njim možemo igrati. On je vrlo pomoćan jer ima svoj feder tijelo u sredini. Sob, reci bok. Bok, bok. Bok svima. Vidimo se sutra kad ćemo izrađivati zmaja od role toalet papira. Bok.